sastanak koji smo imali sa predstavnicima poduzetnika, ali isto tako i strukovnim organizacijama koji se dogodio prije nekoliko dana, kako znate, ukazao je na činjenicu da prije svega treba slijediti obnovu, ali onda ćemo ići korak dalje. Ono što ćemo učiniti u narednom razdoblju, interventno ćemo reagirati i dopustiti da vas još jednom kratko upoznam s tim mjerama. Dakle, već u sljedeća dva tjedna otvorit ćemo natječaj koji će biti posvećen prije svega malim, odnosno mikropoduzetnicima za one prve sanacije opremanja. Govorimo o natječaju čija vrijednost je 10 milijuna kuna i pokušat ćemo na taj način zatvoriti potrebe oko par sto obrtnika, odnosno mikropoduzetnika. S druge strane, u ovom trenutku pripremi je veliki natječaj koji ćemo posvetiti prije svega dizajnu proizvodnih kapaciteta širom Hrvatske, ne samo na području pogođenom potresom, međutim, s obzirom na stupanj razvijenosti ovog područja, sisačko-moslavačka županija i prije potresa, ta područja će biti u nešto boljoj poziciji nego ostatak Hrvatske. Dakle, idemo u smjeru još jednom nabavke opreme, dizajne proizvodnih kapaciteta, dizanje razine tehnološkog procesa, odnosno digitalizacije procesa. Učinkovitost će komunalnim društvima na područjima pogođenim potresom, dakle prije svega govorim na ove tri najveće jedinice lokalne samouprave, dakle Glina, Petrinja, odnosno Sisak, odobriti 50 milijuna kuna kako bi se financirale aktivnosti gospodarenja otpadom, odnosno čišćenja, onda i sve ostale aktivnosti vezane uz to područje. Faza raščišćavanja i gospodarenja otpadom je nešto što je pravilno. Je ovo sve što ste sad malo prije bolje rekli, ali i neki dan... strateškog dokumenta razvoja Sisačko-moslavačke županije, koji bi anticipirao dosadašnji iskorak u tom smjeru, ali uveo neke nove momente u skladu sa konačnici nacionalnog razvoja strategije Republike Hrvatske. To je dokument na kojem ćemo raditi u narednom razdoblju. I to je dokument koji ćemo zapravo iznjedriti viziju, a konačnici onda i planove za razvoj ovog kraja. Ono na čemu ćemo inzistirati je upravo ostanak ljudi, odnosno stvaranje uvjeta za ostanak ljudi i zapravo jačanje proizvodnog kapaciteta, odnosno ekonomske aktivnosti na području Sisačko-moslavačke županije, posebice dijelovima koji su pogođeni potresom.